Poštovani potrošači, ja sam Tomislav Lončar, tajnik Hrvatske udruge za zaštitu potrošača. Hrvatska udruga za zaštitu potrošača i Grad Zagreb zajedno u zaštiti potrošača. U projektu poslušajte i pročitajte na internetu. Vjerojatno vam se nije desilo da trgovac misli da ste nešto ukrali, da želi pregledati vaše osobne stvari, ali to se je znalo desiti našim potrošačima koji su se tada našli u vrlo neugodnoj situaciji. Kako se zaštititi? Većina potrošača je svakodnevno u trgovinama, bilo kupujući ili razgledavajući neke proizvode. U najvećem broju slučajeva kupovinu obavimo na zadovoljstvo trgovca jer potrošimo dosta novca, a manjim dijelom na vlastito zadovoljstvo jer smo kupili nešto jeftino, a još i dobro. U rjeđim situacijama naši su se malobrojni potrošači koji su prilikom kupovine bili optuženi od strane trgovaca da su nešto ukrali. Nažalost, tada potrošači koji nisu ništa ukrali doživljavaju velike psihičke traume, a trgovci se koji puta niti ne ispričaju kada su na taj način povrijedili potrošače. Nisu rijetke situacije da u kvartovskoj trgovini trgovac optuži svog susjeda ili mu želi pregledati njegove vrećice kao da je najveći lopov i kao da taj susjed ne dolazi svaki dan kod njih u trgovinu. Kod takvih slučajeva najčešće trgovci pa i zaštitari rade greške jer im je netko sumnjiv samo iz njima poznatog razloga, pa je tako i u sredstvima informiranja bio opisan jedan slučaj kada su gospođu optužili da je ukrala kožnu jaknu kakvu uopće trgovac ne prodaje u toj trgovini. U slučajevima kada trgovac traži od potrošača da mu se pregledaju njegove osobne stvari, što treba poduzeti potrošač? Potrošač može, ako želi, dozvoliti zaštitaru ili trgovcu da pregleda njegove vrećice, torbe ili drugo, ali ne mora to dozvoliti. Trgovci traže da se potrošač odvede u zasebne prostorije gdje mu se u krajnjoj liniji može nešto i podmetnuti. Na to potrošač nikako ne bi trebao pristati. Zaštitari znaju da postoje određena pravila i kako se moraju ponašati. U slučaju da potrošač dragovoljno pristaje na pregled, trgovac mora osigurati 2 svjedoka koji ne smiju biti zaposlenici tvrtke ili zaštitari. Svjedoci moraju biti najbolje iz redova potrošača. Nikada muški zaštitar ne smije pregledavati žensku osobu. O pregledu se radi zapisnik koji na kraju potpisuju osobe koje su sudjelovale u pregledu, svjedoci i osoba koju se pregledava uz napomenu primjene. Svim učesnicima pregleda mora se osigurati primjerak zapisnika. U slučaju da potrošač ne pristaje dragovoljno na pregled, a trgovac ili zaštitar na tome i dalje inzistiraju, onda je najbolje pozvati policiju. Često puta trgovac i zaštitar ne žele pozvati policiju, pa je dobro da to onda napravi sam potrošač. A pregled se mora izvršiti prema pravilima struke uz osiguranje 2 svjedoka i pisanje zapisnika. Često puta trgovac ne želi pozvati policiju, pa bi bilo dobro da to napravi potrošač, jer su ga sada već osramotili pred drugim potrošačima. Naravno, ako se pregledom ne ustanovi da je potrošač nešto ukrao, potrošač ima pravo pokrenuti sudski postupak za nadoknadu štete,
uzrokovane duševnim bolima koje mu je trgovac prouzročio. Policija će trebati obaviti pregled prema pravilima struke. Ako slučajno policija to ne zna, a budite uvjereni da oni to znaju, potrošač treba tražiti da se pregled obavi uz 2 svjedoka, da se sastavi zapisnik i da mu se taj zapisnik dostavi. Na zapisnik potrošač ima pravo staviti svoje primjedbe koje će mu kasnije eventualno koristiti u nekakvom sudskom postupku. Nikako ne treba pristati da pojedini trgovci ili zaštitari treniraju strogoću nad potrošačima, posebno kada potrošači nisu krivi. Nažalost, naši potrošači su u takvim slučajevima prepušteni sami sebi, jer ne znaju kako se ponašati i kako spriječiti takva uznemiravanja, a kada do toga dođe, da barem imaju nekakvu zadovoljštinu u sudskom postupku. U svakom slučaju, kada do jednog takvog ekscesnog postupka dođe, treba se obratiti trgovcu jednim preporučenim pismom, najbolje s povratnicom, u kojem će se opisati slučaj i zatražiti određenu zadovoljštinu. Kada se već radi pregled potrošača, ponovit ćemo, treba znati da je onaj tko vrši pregled dužan osigurati 2 svjedoka, dužan je napisati zapisnik, primjerak zapisnika dati svim strankama koje su nazočne, a posebno osoba koja je pregledavana ima pravo u taj zapisnik unijeti svoje napomene. Na kraju, ne pristane li trgovac na prijedlog potrošača, može se pokrenuti postupak pred redovnim sudom uz dogovor s odvjetnikom ili nekim od udruga koje daju besplatne pravne savjete. Nadamo se da ste dobili nekoliko savjeta s kojima se do sada niste susreli. Eventualna pitanja možete uputiti preko naših web stranica www.huzp.hr ili naše elektronske pošte. Zahvaljujemo na pažnji.